Tako je, naravno. Dobro vam jutro svima, evo ovdje iz Malinske. Prognostičari, nažalost, moram reći, nisu pogriješili. Jutros nas je probudila grmljavina, kiša, jedan pravi onako jesenski dan. Nadamo se samo da turisti neće pobjeći, tako nam je dobro krenulo, evo i ovdje sa Krka, sa svih otoka, posebno s otoka Raba, stižu vrlo dobre turističke vijesti. Na otoku Rabu broj dolazaka, noćenja, otprilike negdje jednak kao i prošle godine. Ona srpanjska rupa, kažu, nadoknadit će se vrlo dobrom predsezonom, a i ovi rezultati za prvi dio kolovoza, kažu, vrlo su dobri. Tako nadamo se da će se tako i nastaviti, da ova kiša neće nešto omesti, a da turistički djelatnici zapravo žive taj turizam doslovno, evo, cijele godine. Dokaz su otoci Cres i Lošinj koji su se uključili u jedan vrlo zanimljiv projekt Ministarstva turizma koji nosi naziv Hrvatska 365 dana. Cilj je zapravo tog projekta produžiti turističku sezonu i to vrlo zanimljivim atraktivnim sadržajima izvan glavne turističke sezone, pa mi vjerujemo da će to doista na Cresu i Lošinju uspjeti jer turistički djelatnici tamo vrlo dobro inače surađuju. Evo pogledajmo priču Vesne Korić. Zdravstveni turizam, sadržaj za avanturiste, kulturni vremeplov, miomirisni doživljaj na pet otoka, stotine kilometara šetnica i biciklističkih staza. Dio je to programa Cresa i Lošinja za goste koji dolaze u jesen i proljeće. Mi imamo svoju ponudu koja upotpunjuje njihovu i obratno. Vrlo nam je drago kad nam bilo koji iz Lošinja dođe ovdje i pita šta još možda vidjeti. Ne samo radi toga što su slučajno došli, nego i kolege iz turističke zajednice Lošinja i pošalju kod nas kao što i mi pošaljamo na Lošinj. Cres i Lošinj imaju do početka studenoga dovoljan dio turističkih kapaciteta u funkciji. Bio je to uvjet da mogu sudjelovati u pilot projektu Hrvatska 365 dana. Evo, Lošinj već godinama nastoji produžiti turističku sezonu. Imamo hotele gotovo cijele godine otvorene i pokušavamo živjeti cijele godine. Tako da i kroz manifestacije i kroz kulturne sadržaje, kroz gastro sadržaje, sigurno da ćemo obogatiti po sezonu. Lošinjani i Cresani potiču i mjesno stanovništvo da se uključi u turističku ponudu. Pun je to pogodak jer turisti sve više traže autohtone proizvode. Ljudi su prepoznali ono što je autohtono i što je domaće. Jer oni su već, mislim, siti od tih veletrgovina. Za promociju programa koji bi trebali produljiti sezonu, Ministarstvo turizma osiguralo je oko 5 milijuna kuna. Natječaj su prošla 22 odredišta. Nadati se da će ih u sljedećem krugu biti više. Znamo da turisti traže kod nas sunce kojeg danas nažalost nema, more i one događaje kojih ovdje ne nedostaje, no traže i onu netaknutu prirodu koju u posljednje vrijeme nažalost ugrožavaju berači smilja. O tome više u našem idućem javljanju iz Punta. Svi ljubitelji eteričnih ulja vrlo dobro znaju da eterično ulje smilja na tržištu postiže astronomske cijene. Iz toga očito nekontrolirano ilegalno branje smilja postalo vrlo unosno. Evo, mi se nalazimo u Staroj Baški, ovo kraj mene je smilje koje se tako bere. Međutim, u posljednje vrijeme nije problem samo branje smilja, problem je i branje kadulja. I zato je s nama danas gospodin Nedeljko Mrakovčić iz udruge Kadilja. Vi ste, to je udruga pčelara. Zašto? Evo, kraj nas je zapravo ovdje i kadulja. Evo, jedna. To je grm kadulje, a ovo je grm smilja. Bodolski je to magriš. I najveći problem u svemu tome je nekontrolirano i needukativno branje smilja jer se čupa sa korijenom, a vidite i sami kako je ovo golet. Znači isto je takva situacija i sa kaduljom. Čupa se sa korijenom i uništava se kompletno i devastira zemljište. Znači, smilje nam je važno za eterično ulje, kadulja, dakle kadulja, i eterično, međutim i za pčele, za vaše pčele. To je interesantno za nas pčelare, kao i smilje. Smilje nam dava pelud, a kadulja dala vrhunski nektar i dobivamo vrhunski med, priznat svjetski i daleko poznat. Dobiva sve moguće zlatne medalje. Znači, vama je problem što dakle ti nekontrolirani berači dakle beru vašu kadulju, dakle beru s korijenom i onda ona... Da, oni čupaju
znači vade korijenje, time se devastira okolina, zemlja se gubi i nastaje golet. Znači, to je najveći problem. Problem je u needuciranim beračima. Recite, jeste li se kome obratili? Obratili smo se svim lokalnim samoupravama, Ministarstvu zaštite kulture, Ministarstvu zaštite i poljoprivrede, Ministarstvu regionalnog razvoja za otoke, Ekokvarneru, Otočkom saboru, koji je inicijator da se danas tu vidimo u ovom. Evo, meni, ja doista želim i nadam se da će se institucije podignuti na noge, jer evo imamo informaciju da je ovih dana upravo ovdje na otoku Krku zapljenjeno čak 700 kg smilja i da je protiv nelegalnih berača podignuti optužni prijedlog. Evo, toliko iz Stare Baške.